Došla sam da branim svoju hrvatsku domovinu, da je protjeran od četnika krvopija koji hoće da je unište. Ja mislim da u tome neće uspjeti. A za priznanje Hrvatske zahvaljujem kao prvo gospodinu Genšeru. Želim mu sve najbolje i ako je moguće poslije ovoga jednog rata, suludog, nametnutog, da dođe u Hrvatsku, da posjeti njene ljepote. Gospodine Genšeru, želim vam sve najbolje, puno zdravlja i sreće. To vam poručuje djevojčica 17 godina, možda malo godina, ali veliko srce s kojima se brani domovina Hrvatska.